Obilježen je Energetski dan Krapinsko-zagorske županije. Središnje događanje je bila završnica projekta Znanjem do energetskih ušteda. Cilj projekta bio je educirati učenike, nastavnike i roditelje o prednostima, važnostima i mogućnostima održive gradnje, primjeni mjere energetske učinkovitosti i štednje energije u zgradama. Na natjecanju su sudjelovali učenici 5 zagorskih srednjih škola: Krapina, Pregrada, Oroslavlje, Konjština i Bedekovčina. Svečana dodjela nagrada prenosila se putem Skype-a, te se na taj način povezala predstavnicima regija Abruzzo koji također obilježavaju finale obrazovnog projekta. Na početku i na kraju čestitka školama koje su se odazvali ovom kvizu, naravno najboljima koji su dobili nagrade, jer sve počinje i završava na edukaciju. Regionalna energetska agencija Sjeverozapadne Hrvatske REGEA provodi zajedno sa slovenskim i hrvatskim partnerima projekt Energetska učinkovitost u kulturnoj baštini. Projekt je financiran iz programa IPA prekogranične suradnje Hrvatska-Slovenija. Ukupna vrijednost projekta je 6.160.000 kuna, od čega se iz IPA programa financira 85% ukupne vrijednosti. Navedenim projektom obuhvaćena je energetska rekonstrukcija 2 objekta kulturne baštine, Vile Rože u Velenju i Županijske palače u Krapini. Izabrali smo u okviru ovoga projekta ovu zgradu kako bismo pokazali da nema samo smisla obnavljati dvorce i nekakve monumentalne građevine, nego da se puno toga može postići i na ovakvim građevinama koje su onda u funkciji. Mi očekujemo energetsku uštedu od preko 30%, obnovit ćemo toplinsku ovojnicu ili fasadu, popularno nazvano, zamijenit ćemo energent, dakle zgrada će se grijati kotlovnicom na biomasu, na pelete, zamijenit ćemo stolariju. To je nastavak rekonstrukcije zgrade, prva faza je provedena sredstvima Ministarstva gospodarstva već prošle godine i pokazat ćemo da zapravo nema razloga, zapreke ni pravne ni tehničke da se ovakva obnova ne desi po svim sličnim zgradama u Krapini i u drugim našim gradovima. Investicija u Krapini vrijedna je oko 1,5 milijun kuna. Krapinsko-zagorska županija snosi samo 15% troškova ukupne investicije. Ovo je tek početak jedne dobre i odlične suradnje koju imamo i imamo dosta dvoraca, kurija i zaštićenih zgrada na području Krapinsko-zagorske županije koje jednostavno vape za obnovom. Mi nažalost sa svojim fiskalnim potencijalima, novcima sa kojima smo raspolagali, nismo mogli ulaziti sami u te projekte. Eto, sada smo otkrili da postoji drugi način na koji to možemo raditi, brzo i učinkovito, za nas prihvatljivo, jer 15% od ukupne investicije je trošak Krapinsko-zagorske županije, 85% je europski novac. Po tom modelu mi se možemo na neki način postaviti na bilo koji objekat koji se nalazi na području Krapinsko-zagorske županije. Ovaj model je brz i učinkovit. Krapinsko-zagorska županija snosi samo 15% troškove ukupne investicije. Cilj ovog projekta je korištenje europskog novca, postići energetski odgovorno ponašanje i očuvanje kulturne baštine. Obilježavanju Energetskog dana Krapinsko-zagorske županije prisustvovali su i zamjenici župana Jasna Petek i Anđelko Ferek-Jambrek te ravnatelj srednje škole Krapina Ivica Rozijan. U programu obilježavanja Energetskog dana Krapinsko-zagorske županije bio i obilazak nedavno otvorenog ureda REGEA u Krapini.